Izložbom i promociju monografije slikara Kemala Hromića završeno još jedno putovanje Sarajevske zime. 42 dana donijelo su nam čak 119 programa, a okupila je 179 umjetnika iz cijelog svijeta. U sklopu programa svečanog zatvaranja festivala Sarajevska zima 2023, dijelom ceremonije bila je izložba digitalne umjetnosti, te razgovor sa autorom. Kemal Hromić sarajevskoj publici predstavio se izložbom fotografija i promocijom monografije. Riječ je o autorskom radu i o autentičnom umjetniku koji je u svim oblastima umjetnosti uspio da se proteklih decenija, a ima više od 80 godina, izrazi. I njegova sloboda stvaranja, nevjerovatna energija, otkrića različitih medija i materijala u kojima on djeluje, bio je riječ o klasičnom slikarstvu ili pa riječ o novim nekim medijima, nas zapravo uvodi jedan prekrasan svijet. Uz izložbu fotografija i Ovo je Amerika, kroz čiji objektiv su prikazani sjaj i bijeda obećane zemlje, na 984 strane monografije stao je cijeli umjetnički život ovog autora. Kroz prikaz svoga stvaralaštva, od djetinjstva do zrelog umjetnika, posebno je istaknuo lični doživljaj prirode, prisjetivši se i prve naslikane fotografije još dok je bio dječak. Danas radim u prirodi i to mi je jedino zadovoljstvo raditi, slikati u prirodi. Ne volim puno ateljevu slika, tu se slika portret ili lak, ali živim od prirode i to volim. Tako da ima prva jedna moja slika kod dječaka gdje sam jedno lesonit, to ono nije platno, tada bilo nisam znao što je platno slikanje, na jednu stablu sam zakucao i počeo crtati. Sazrio kist potvrda je Hromićevog djelovanja na području primijenjene umjetnosti. Od kolorističkog pristupa apstraktnoj umjetnosti, grafičkog, industrijskog, produkt dizajna te umjetničke fotografije. Struka iz opusa samosvjesno izdvaja sarajevski ciklus koji je nastao u periodu opsade grada, a istovremeno potvrđuje vitalnost i neuništivost sarajevskog duha. Naročito se izdvaja slika sa motivom Sarajevske katedrale, koja je poklon kardinalu Vinku Puljiću upravo 95. godine nastala u periodu ratnih dešavanja i destrukcije grada, a ona govori o tom multikulturalnom karakteru grada, pomirenju i unutarnjem jedinstvu, što možemo pročitati i vidjeti na prikazima tornjeva katedrale i minaretima. Tokom 45 godina umjetničkog rada izlagao je na samostalnim i više od 100 kolektivnih izložbi u zemlji i inostranstvu. Dobitnik je zlatne plakete i značke Udruženja likovnih umjetnika primijenjenih umjetnosti i dizajnera Bosne i Hercegovine. Za umjetnička ostvarenja primio je više nagrada i priznanja iz likovne umjetnosti.